Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Pošto Juda iziđe iz blagovališta, reče Isus, sada je proslavljen Sin čovječi i Bog se proslavio u njemu. Ako se Bog proslavio u njemu, i njega će Bog proslaviti u sebi i uskoro će ga proslaviti. Dječice, još sam malo s vama, zapovijed vam novu dajem. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Tako i vi ljubite jedni druge. Po ovom će svi znati da ste moji učenici, ako budete imali ljubavi jedni za druge. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, svatko ima razlog u određenom trenutku nešto slaviti. Svatko se za to slavlje priprema. Ali vjerujem kako je jedan od prekrasnih preduvjeta takvog slavlja, iskrenog slavlja, velikog slavlja, ako si sa svima ili sa većinom u miru. Znam da možemo o ovoj temi poprilično dugo razgovarati, raspravljati. Znam isto tako da možemo spomenuti niz prepreka kako bi se taj mir mogao ostvariti. Znam da i možemo biti u pravu govoreći kako nije do nas, nego netko drugi nam stvara nemir. Itekako je svega toga svjestan Bog. I takako je i Isus svjestan toga među svojim učenicima. Ali Isus, Bog, ne govori kakvi bi trebali drugi biti kad govori nama, nego govori nama kakvi bi mi trebali biti prema drugima. Taj preduvjet tuđeg nemira često postaje poticaj, a nekad i opravdanje našeg nemira. A mi se ne možemo opravdati, jer nemir mi širimo. I o nama ovisi u nekoj mjeri hoće li biti mir ili nemir. Pogledajmo današnji evanđelski odlomak. Ovo je odlomak prije Isusovog uskrsnuća. Ovo je odlomak prije Isusove muke. Ovo je odlomak prije Isusovog poniženja. Ovo je odlomak koji govori o intimi susreta Isusa sa svojim učenicima na posljednjoj večeri. Gdje jedino Isus zna usred slavlja kako netko drugi ima nemir s njime. Ali mu on nudi mir i prepušta ga njegove volje. Jedino što mu Isus rekao, Juda, ono što misliš činiti, čini brzo. Zašto? Da se niti ne patiš previše. I nakon što Juda iziđe, pogledajte ove prekrasne riječi, sada je proslavljen Sin čovječi. Sada. Mi u zadnja vremena često znamo ponavljati od određene molitvene zajednice ili određenog molitvenog zanosa, riječi da se Bog proslavi u nama. Pitam se, jesu li to naše lijepe riječi ili naš lijep stav? Ali i da osjetimo što to znači da se Bog proslavi u nama. Na način da učinimo dobro, pa to može učiniti netko ko nije vjernik. To može učiniti netko koji uopće u Boga ne vjeruje. To, dapače, može učiniti netko ko Boga brzi. Učinit će sebi ili svojima dobro. Biće dobar.
Proslavi se Bože u meni znači da preuzmem tvoju osobnost u najgorim trenucima. U najgorim trenucima. U trenucima kada se Bogu radi o glavi, kada se Bogu radi o časti, Bog se proslavlja jer i dalje ljubi. Jer i dalje nudi mir. Jer i dalje ulaže sebe, pa makar i po cijenu života, kako bi stvari ostvario boljima. I zato je Bogu potrebna pomoć, brata i sestre. Bog koji je svemoćan i zabire nas slabe, da bi se proslavio u nama, a mi mu trebamo pomoć. Pogledajmo trenutak. Trenutak kojega, vjerujem, su mogli mnogi vidjeti gledajući onaj čuveni film Pasija Mela Gibsona. Trenutak u kojem imamo ovu riječ iz Otkrivenja svetog Ivana Apostola. Trenutak susreta Isusa i Marije na križnom putu. I ona mu sva slomljena upućuje svoj upitni pogled, a on se okreće prema njoj i kaže: Majko, evo činim sve novo. U trenucima kad me pljuju, u trenucima kad me zlostavljaju, u trenucima kada me čine zločincem, ja ih ljubim. Kao da joj je dao ohrabrenje za ono što će ona učiniti pod križem. Opet prekrasno opisana scena kada Isusa podižu na križu, jako stresna scena, jako teška scena, realna scena. A Marija uzima kamenje u ruke. Koja majka, prava majka, ne bi uzela kamen u ruku kad bi vidjela da joj dijete zlostavljaju? Ali u trenucima kada se ispravio križ, Mariji kamenje ispada iz ruku. Jer da je Marija pod križem proklinjala, koliko god bi imala razlog, da je Marija pod križem udarala, koliko god bi imala razlog, onda Kristova molitva s križa, molitva Bogu oprostim jer ne znaju što čine, ne bi vrijedila ništa. Ništa. Svako naše proklinjanje, brate i sestre, koliko god bilo opravdano, Bogu veže ruke da s milošću preko nas, čovjeku, pa i onom najvećem otpadniku, učini dobro. Mi koji se volimo zvati vjernicima, kršćanima, mi koji želimo da nas ljudi prepoznaju kao vjernicima, imamo jedan veliki zalog, pokazati Božju ljubav. Ne pokazati Božju ljubav onda kada nam je lijepo. E, hvala ti Bože, e, super, odlično, mene Bog voli, o, odlično, prekrasno, sjajno, ne. Imam osjećaj da Bog tada najmanje je prisutan. Da Bog se pomakne i kaže, ajde, igrajte se vi djecu, igrajte se. Igrajte se veliki stvari. Ali kad krenu muke, kad svi počnu bježati, i onda je tu Bog ostaje. I onda Bog postavlja pitanje, a vi, moja dječice, hoćete li mi sada praviti društvo? I učiniti ono što činim ja, tada bi Isus mogao ponovno čuti one riječi koje je čuo pred velikim vijećem, kada su ga doveli pred veliko vijeće, na suđenje, pa su mu onako porugljivo rekli: učitelju, gdje su ti učenici? Vidim, nemaš nikoga uza se. Koliko često, brate i sestro, Isus u situacijama gdje mi, ja, ti, trebamo pokazati njegovu ljubav, pobjegnemo, smatrajući to nemogućim, nepovoljnim, neprihvatljivim i odemo, a onda protivnik. Kaže Isus, a gdje ti je tvoj vjernik? Onaj koji ide u crku, koji se moli, gdje ti je sada? Ljubav, brate i sestra. Ljubav u najtežim trenucima. Ta ljubav izgrađuje čovjeka. Pogledajmo trenutak kada se Isus
preobrazio na brdu Tabor. I bila su trojica učenika. I kaže Petar, gospodine, lijepo nam je ovdje. Evo, sve ćemo učiniti, napravit ćemo vam šatore, samo ostanimo ovdje. Tako isto i mi. Kada nam je negdje lijepo, a ovdje bi ostale najdraže. Jučer, kada smo išli na izlet ministranti, kad smo došli na Visovac, gdje im je bilo lijepo, onda su neki rekli, a mi bi još htjeli ostati. Sinoć kad smo se vraćali u Vrgorac, kad smo trebali izaći, neki su rekli, ajmo napraviti još jedan krug, nama je lijepo. Jednako tako vjerujem za mjesec dana kad budemo imali hodočašće, isto tako na Visovac, Šibenik, negdje drugo, će mnogi reći lijepo nam je ovdje. Neko će otići u Međugorje, lijepo nam je ovdje. Neko će otići u Veprice, lijepo nam je ovdje. I gospodin jako zna da je to lijepo, ali gospodin želi reći da, ali i tvoja obitelj, i tvoje radno mjesto, tvoja župa, i tamo gdje jesi, je mjesto koje možeš učiniti lijepim. Uzet ću samo još jedan detalj. Jučer kada smo bili na Visovcu, onda mnogi kad dođu na taj otok kažu ovo je prekrasno, prirodno. A ne, taj otok je bila samo jedna hrid, jedna obična bijela stijena. I to ovaj frater koji nas je upoznao s tim je bio još slikovitiji pa rekao zašto bijela stijena? Zato što su tu često dolazili u početku galebovi pa su svojim izmetom tu stijenu pobijelili. Ali onda su tu počeli dolaziti prvo Augustinci, kasnije Franjevci i počeli su prvo izgradili malenu kapelicu pa malenu nastambu pa počeli su tu nasipati okolo godinama, desetljećima, stoljećima, nasipati okolo. I napravili su umjetni otok koji je prekrasan, mnogi bi rekli da je prirodni otok. I odmah je dodao, to danas uza svu tehnologiju ne bi niko uspio napraviti. Ali je to rađeno s ljubavlju. I stvaralo se mjesto malenog raja. Ima jedna druga priča gdje je jedan čovjek razočaran sa svijetom, otišao na jedan prostor kojem je bila sama bolet, nije bilo praktično stabla, povukao se, razočaran od svijeta. Onda je u jednom trenutku počeo promišljati, pa skupljati zrnja mnogih stabala, i onda ih počeo saditi, počele su nicati malene biljke, pa je počeo saditi, pošumljavati. Na kraju je od te goleti napravio nacionalni park. Koliko pustoši ima u našem životu za kojeg tražimo Božju pomoć i tražimo Božji odgovor. A znate koji je odgovor, brate i sestra? Ti si moje sjeme, ti si moja biljka koja će tu pustoš pretvoriti u ljepotu. A zato je potrebna ljubav. Zato je potrebno strpljenje. I mi koji volimo reći da smo vjernici, imamo jednu savršenu prigodu. Da već sada u svojim mislima, a nakon mise u svojim riječima i djelima, sadimo sjeme dobra. Presađujemo biljke s jednog mjesta na drugo, biljke dobra, u kojem nema mjesta ružnim riječima, nema mjesta ružnim mislima, zabranjuju se ružne stvari. Zabranjuju se. Jer Bog na svakoga od nas računa da ovaj svijet bude bolji i da se proslavi u nama. Da u trenucima kada od nas odlazi netko ko nam želi loše, a mi mu želimo dobro, da čujemo riječi Isusove. Evo sad je proslavljen svim čovječim. Sad stvarati vrijednost i onda potom kaže po ovom će svi znati da ste moji učenici, brate i sestra. Ako budete imali ljubav jedni za druge, ja vas zato pozivam, dobro znate ko je u ovoj crkvi.
Dobro znate osobu koja sjedi u drugoj, trećoj, petoj, sedmoj, desetoj klupi, s lijeve ili s desne strane. Tu postoji puno ljudi koji su vam dragi, s kojima ćete možda i poslije mise otići na kavu. To je lijepo. Ali dobro znate da i u ovoj crkvi sjedi netko ko vam užasno ide na živce, koji se eto došao moliti nekom svom Bogu, tako ćete pomisliti. To je tvoj brat. To je tvoja sestra. To je osoba u kojoj se Krist želi proslaviti tvojom ljubavlju, tvojom dobrotom, tvojom vjernošću. Inače, ako ćemo živjeti izvana lijepo, a iznutra, bit ću direktan, pakosno, onda će ova crkva pomalo postati praznija i praznija. Jer tako bole riječi kad neki kažu: e, išao sam ja prije u crkvu, a sad kad vidim ko ide u crkvu, pri tome se ne mora nužno misliti na nekoga ko je neke godine ponovo postao kršćanin, nego se misli na nekoga koga ne podnosiš. I onda kaže: kad vidim ko ne, ko danas ide u crkvu, ja u crkvu ići neću. Ko tu gubi? Jel gubi onaj koji je došao u crkvu ili onaj koji nije došao u crkvu? To je pitanje, veliko pitanje. Ali ajmo mi, koji smo došli u crkvu, prepoznati Božju ljubav i svjedočiti Božju ljubav i stvarati ozračje u kojem će se Bog proslaviti. Amen.